Tek mu je 16 mjeseci, a već se tako maleni Nevin zadnjih mjesec dana bori za život. Naime, Svenu Jurkoviću 9. lipnja otkriven je tumor koji mu je zahvatio trbušnu šupljinu i kosti. Ja sam uvijek govorio kad vidim na TV-u tako roditelji koji su proživljavali, suočio sam se s njima i bilo mi je žao, ali to kad osjetite na svoje kože, to je nešto. Sad vidim da je trenutno dobro. Znači nekako napreduje, stanje se ne pogoršava? Pa nije se stanje za se pogoršalo, on je skinuo sa respiratora, supruga je sad s njime, prebačen je znači s intenzivnog odjela u Institut za tumore gdje se nastavlja ta terapija. Čim su čuli za nastalu situaciju, dobrotvornu akciju prvi je pokrenio Sportsko-ribolovni savez iz Požege. No nije dugo trebalo ni da se uključi volonterski centar u Slavonskom Brodu. Pogotovo kada se radi o našim sugrađanima, pogotovo kad su mala djeca u pitanju, tu bez razloga i bez pitanja uskačemo i pokušavamo pomoći. Vidjeli smo natpise, vidjeli smo znači, medije koje su se pokrenuli, kao što sam rekao, znači, radi se o našem sugrađaninu. Pokrenuli smo se, zapitali se šta možemo napraviti, kontaktirali smo oca, kontaktirali smo već udruge koje su pokrenule. Evo znači mi samo nastavljamo ono što je već započeto. Ljudi za mog Svena odvoje svojih zadnjih 10 kuna. Kaže Dražen Jurković te priznaje da nije mogao ni zamisliti koliko će mu pomoć njegovih sugrađana značiti. Koliko Svenu, toliko i cijeloj obitelji. Kad jedan dio tebe govori da ti ne bi zato, jer se nadaš da to tebi neće biti potrebno. Međutim, onda ljudi koji su u to upućeni, da jednostavno stave na noge i upute te u nekom smjeru. Znači, jednostavno rečeno, daj Bože da ne bude bilo potrebno. Ja sam rekao gospođi iz udruge u Zagrebu, rekao, ne znam koliko će se prikupiti sredstava i sad me sredstva ta ne zanimaju. Znači, fokusiram se na svoje dijete i njegovo stanje. Ako Bog da, dragi, da on što prije ozdravi, znači sva ta sredstva koja ostane na računu, ja ću prebaciti prvom djetetu kojem bude bilo potrebno. Na sudjelovanje u akciji volonterski centar poziva sve građane, a priključiti se poručuju stignu svi, jer akcija je to koja traje od danas 4. srpnja pa sve do 4. kolovoza. Moram priznati da ljudi su već u petak ubacivali, su već čuli za to kako smo najavili. Evo, od srca se zahvaljujem svima koji su uključili. Preko 30 pekara, frizerskih salona, znači firmi koje su se uključile. Da i sad ne nabravamo sve pojedinačno, na našoj web stranici www.vcsb.hr možete pogledati znači, galeriju slika znači, gdje se mogu ostaviti donacije. I evo, još jedan put pozivamo sve građane da se odazovu ovoj akciji. Svenov otac uzda se u Boga i sretan kraj, jer kaže, Sven je rođen kao zdravo dijete, bio je bucmasti krupan i nadam se da će s tim svojim rođenim imunitetom uspjeti prebroditi ovu tešku bolest.